Dobro večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom aktualno. Moji večerašnji gosti su profesor dr. Josip Kregar, nezavisni zastupnik. Dobro večer. I zastupnik HDZ-a, gospodin Vladimir Šeks. Dobro večer. Dobro večer i vama. Evo, prije nego što krenemo u emisiju, pogledat ćemo prilog naše kolegice Mirne Marenić. Saborskim zastupnicima trebalo je svega 13 minuta da glasovanjem o raspravljenim točkama u petak glasuju i zaključe zadnju sjednicu prije trotjednog odmora. Tako su i jednoglasno s 99 glasova za zadužili vladu i ministarstva da provjere broj i vjerodostojnost potpisa prikupljenih u referendumskoj inicijativi Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. Više od 600.000 potpisa kojima se traži raspisivanje referenduma na kojem bi građani odlučili o prijedlogu da pravo na ravnopravnu službenu uporabu svog jezika nacionalne manjine ostvaruju u sredinama u kojima čine više od polovice, umjesto sadašnje trećine stanovništva, stožer je predao još u prosincu. Iako su zadovoljni da se konačno pokrenulo to pitanje, u stožeru smatraju da cijeli postupak netko opstruira. To je naredba došla vjerojatno iz vlade. Očito je došla direktiva, a mi smo vjerovali da je Sabor časna institucija. Premijer Milanović ima veliki udio u tome, izjavio je predsjednik stožera Tomislav Josić. Ako je valjanih potpisa više od 450.000, Sabor će referendumsko pitanje poslati Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti. Do ljeta će biti poznato hoće li i ove godine biti jedan nacionalni referendum. Ukoliko Ustavni sud to referendumsko pitanje proglasi neustavnim, Josić kaže u stožeru imaju spremne i planove B i C. A za ustavne promjene zalaže se i predsjednik Josipović. Ovih je dana okupio najveće hrvatske ustavno-pravne stručnjake i krenuo u projekt izrade novog hrvatskog ustava. Glavna Josipovićeva ideja je da se temeljnom državnom aktu udahne novi duh. Među nužnim izmjenama po njemu trebao bi biti i ustavni nadzor unutar stranačke demokracije, jačanje uloge zastupnika, te uvođenje novog izbornog modela, onog koji bi smanjio partitokraciju, a veću vlast dao građanima u izboru svojih zastupnika. Premijer Milanović prema ovim je idejama čini se još uvijek rezerviran, dok je Vladimir Šeks izričito protiv i tvrdi da se Josipović ustavom koristi za vlastitu predsjedničku kampanju. U uredu predsjednika Republike za sada zbog toga nisu pretjerano zabrinuti. Evo, počet ćemo sa ležernijom temom. Najava trotjedne stanke u Saboru podijelila je javnost. Mogu vam reći da sam čula dosta komentara kako evo, zastupnici idu 3 tjedna na odmor, da ne rade baš puno, a dobro, do duše, istini za volju, ni vlada vam ne šalje puno zakonskih prijedloga o kojima biste raspravljali. Ima dosta istine ovo što vi kažete. Vlada je imala silni entuzijazam koncem godine i onda je Sabor zasjedao do dugo u noć da bi se stiglo usvojiti sve te zakone. To nije dobro. Je takva popla zakona ujedno znači preveliku brzinu, a prevelika brzina pad njihove kvalitete. Zakona mi imamo dosta, nisu ni loši, ali ono što svako ističe, mi u provedbi ne poštujemo zakone kako bismo trebali, pa je onda oslanjati se na sam zakon dosta loš. Jednu stvar mi omogućavate vašim pitanjem, a to da kažem da zastupnici nisu zaposlenici i ne bi trebali biti zaposlenici Sabora. Oni bi trebali što više zadržati vezu sa stvarnim životom, sa političkim prilikama i imati i neku drugu profesiju koji im omogućava da rade. Sjećam se da je još svojevremeno Ivan Supek predlagao takav jedan oblik organiziranja Sabora. Međutim, to u sadašnjim trenucima nije moguće i onda ove primjedbe koje čujem padaju na plodno tlo. Zastupnika nema dovoljno jer doista ni ne trebaju biti cijelo vrijeme slušati ono o čemu ništa ne znaju ili u što se ne razumiju, ali bi trebali svakako biti daleko aktivniji u poticanju različitih zakonodavnih inicijativa. U tome mislim da je Sabor slabo izvršio svoju ulogu. Ja ne vidim da Sabor sa svoje strane potiče zakonodavnu inicijativu i samo čeka od vlade šta će vlada predložiti.
A to onda stvara ovaj osjećaj o kome govorim. Ali dobro, gospodine Šeks, i vaša stranka, ali i neke druge stranke itekako rade i predlažu neke zakone koji već dulje vrijeme stoje, uzmimo na dnevnom redu, o njima se ne raspravlja. Neki su čak i čekali dosta dugo da se uvrste opće u dnevni red. Ja bih želio uzeti u zaštitu instituciju Hrvatskog sabora. A dobro, s obzirom da ste jedini zastupnik u svim sazivima bili. Hrvatski sabor, Hrvatski parlament funkcionira na približno sličan način kao što funkcioniraju i ostali parlamenti u Europi. Pretirane su i preošte su kritike na račun rada Hrvatskog sabora. Hrvatski sabor je u prvom redu zakonodavno tijelo. Kako se dolazi do zakona? Svih ovih 25 godina hrvatske parlamentarne demokracije je vlada bila temeljni predlagatelj zakona. Ona je via facti imala pravo zakonodavne inicijative. Zastupnici, neovisno iz kojih su, da li su iz pozicije ili opozicije, su se u manjoj mjeri koristili sa zakonodavnim prijedlozima. I to je pravilo isto također i, mislim, i u zemljama članicama Europske unije. Druga važnija uloga, isto tako važna uloga Hrvatskog sabora je nadzor nad djelovanjem izvršne vlasti, dakle vlade. Tu treba uzeti obzir da ono što je u cijeloj Europi, da ako je vlada ima povjerenje parlamentarne većine, parlamentarna većina je iz stranke ili iz koalicije stranaka, i cijeli sustav parlamentarizma odudara i u Hrvatskoj i u Europi od toga da je Sabor onaj vrhovni nadziratelj izvršne vlasti, egzekutive. U životu je situacija nešto drugačija i različita. Parlamentarna većina podržava vladu, a vlada ne želi da parlamentarna većina se protivi njenim prijedlozima. I tu dolazi kod svake vlade, kod svake parlamentarne većine do jednoga kratkoga spoja, do jedne frustracije da i vladajuća parlamentarna većina je prinuđena, umjesto da bude kontrolor i da nadzire vladu, ona zapravo treba poslušno, a jedino ponekad iskaču ponekad samostalni strijelci, poštovanog kolege Kregara. Niste ušli na listi SDP-a zapravo. Koji imaju ovaj malo drugačiji pogled, a taj se pogled i ta pozicija se i stječe. Stječe se svojim jednim ugledom, svojim jednim stajalištem, da mu se tolerira da ne mora provoditi stranačku stegu ni stranačku politiku. I da još kažem nešto. Vidite, sad se kaže 3 tjedna ide. Pa gledajte, vi ste oduševljenje iskazali tom činjenicom. Meni osobno je to. Vlada bio je u prošloj godini bio jedan pravi zakonodavni stampedo. Dakle, pred ulazak u prvoj godini i pred ulaska u Hrvatsku i Europsku uniju, sada taj stampedo jasno da se stišava. I neprekidno se Hrvatski sabor i zastupnike Hrvatskog sabora sa jednom preoštrom kvalifikacijom stigmatizira, prikazuje se prazne sabornice. Pokažimo kakve su sabornice u zemljama u Francuskoj. Ili u Europskom parlamentu, točno. To je isto. Bitno je da zastupnici budu na glasovanju. Bitno je da zastupnici budu na oni koji su zainteresirani, zainteresirani da oni budu u sabornici i da budu u radnim tijelima. Nešto bi ovdje samo dodao. Mi smo doista bili suočeni sa enormnim zakonodavnim
aktivnostima, plimom zakona. I sad se ta oseka osjeća. Ali to je isto tako privid. Naime, sad se mi nalazimo kao članica Europske unije u poziciji da moramo daleko više i aktivnije sudjelovati u formiranju europskih zakona. A budući da su i tamo izbori, i tamo je došlo do izvjesnog zastoja. Ja pretpostavljam da će kroz 6-7 mjeseci većina onoga što Sabor radi zapravo biti reakcija ili potaknuto europskim zakonodavstvom. Mi već sada, ove jeseni, smo imali nekoliko takvih situacija i tek, moram reći, tek se snalazimo u tome. Radi se o vrlo važnim stvarima koje će po hrvatsku ekonomiju pa i politički život imati dalekosežne posljedice i tu Sabor mora iz temelja promijeniti svoju ulogu, ne u ovim vidljivim manifestacijama okupljanja i sloge ili nesloge kod glasanja, nego u tome da bude daleko više aktivan. Ne može biti radno tijelo kako se nekad govorilo, ali u svakom slučaju može biti tijelo koje raspravlja. Ne mora samo zaključivati i usvajati zakon. Konačno je Odbor za Ustav i Poslovnik i politički sustav gotovo nakon 4 mjeseca predložio Saboru da uputi zahtjev Vladi da provjeri broj potpisa koji su potrebni za raspisivanje referenduma na temelju inicijative Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Zašto se toliko dugo čekalo, što mislite? Čak ste negdje izjavili da je gospodin Grbin morao izbjegavati i novinare i zastupnike i raditi razne marifetluke da se to uopće ne pojavi toliko dugo na sjednici odbora. Kada je predsjedniku Sabora 16. prosinca prošle godine Stožer ili organizacijski odbor za raspisivanje referenduma predao te potpise, predao ih je predsjednik Sabora, predao ih je predsjednik Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav Peđi Grbinu. Predsjednik odbora je imao vrlo jednostavnu i laku zadaću. Poslati Vladi provjeru vjerodostojnosti i broja potpisa. Zašto to nije predsjednik odbora, kolega Peđa Grbin, napravio? Zato što mu je to izričito naredio predsjednik Vlade Zoran Milanović. To se da iščitati iz niza izjava predsjednika Vlade Zorana Milanovića o tome da dok je on premijer toga referenduma neće biti, kojim se izjavom on stavio iznad Ustava, iznad ustavnog poretka, do njegovih brojnih izjava kojima je osporavao uopće legitimitet Ustavnog suda, do izjava kojima je kao i kod onoga referenduma o braku zabranio svojoj parlamentarnoj većini da zatraži od Ustavnog suda da provjeri ustavnost sadržaja referendumskog pitanja. Sve to Zoran Milanović, on nije izričito dao, nema dokaza da je on dao kada pisanu naredbu, ali to se iščitava iz njegovih niza postupaka i izjava. Sa druge strane imate predsjednika odbora, kolegu Peđu Grbina, koji je uporno odbijao davati bilo kakve izjave, bježao od medija, skrivao se i nikako nije dao nikakvo objašnjenje. Je li vama kao član odbora davao ikakvo objašnjenje? Jeste ga nekad sreli možda u međuvremenu? Sreo si meni njega, ali uvijek sam dobio odgovor sa jednim blaženim smješkom. Ja sam znao točno što je posrijedi. On je član Socijaldemokratske partije. Zoran Milanović je predsjednik te stranke. Stranačka stega. Jasno. To je sasvim jedna uobičajna stvar. I da nije došlo do prosvjeda jednog dijela zastupnike iz reda vladajuće koalicije, što je nagnalo predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Leku, da pismom, što je malo neobičajeno u jednoj komunikaciji u saboru, a posebno je neobičajeno u komunikaciji kad se radi o članovima iste stranke, da napiše javni dopis predsjedniku odbora i da ga zamoli da zakaže sjednicu odbora. To je, tada je došlo, tu
Isto je to i predsjednik Josipović na svoj način ukazivao da bi trebalo sazvati sjednicu odbora i to riješiti. I na koncu se je premijer ipak smilovao, ali što ne znači da on neće možda opet iz nekih hirovitih razloga, nakon što i ako bude došao potreban broj potpisa proračuna u vladi, da je 450 tisuća, da on neće opet dati nalog vladajućoj većini, jer je pokazao da ima vrlo istančan osjećaj za realnost, da neće dati nalog da se ne uputi da Sabor ne zahtjeva od Ustavnog suda ocjenu ustavnosti sadržaja. To je malo meni nevjerojatno, ali mislim da će i premijer Milanović postupiti u skladu sa očekivanjima, a to je da se taj uputi Ustavnom sudu, da on podnese svoj dio odgovornosti Ustavni sud i da se ocjeni, odredi o tome da li je taj sadržaj referendumskog pitanja u skladu ili u neskladu sa Ustavom. Recite, je li zadire to referendumsko pitanje po vašem mišljenju u pitanju ljudskih i manjinskih prava? Nećeš ukratko. Da, ali da obrazložim i nešto što gospodin Šeks govori. Ja nisam ovdje da branim vladu ili gospodina Milanovića, ali ovdje se radi o jednoj gruboj pogrešci. Ta rasprava na koju se pozivalo trebala je u odboru biti održana znatno ranije i ne se svesti samo na pitanje proceduralne jedne točke, to je provjera potpisa. To pitanje koje bi se uputilo Ustavnom sudu na odluku, kako ste me i vi pitali, mislim da je bilo zrelo prije ovog zadnjeg dana zasjedanja. Ja sam još i ranije uputio kolegama jedno pismo u kojem ih upućujem na to da pogledaju malo stručnu literaturu u kojoj su se čak i suci Ustavnog suda izjasnili prilično jasno, prilično otvoreno i argumentirano o tome kakva može uopće biti odluka Sabora u ovom slučaju. Mislim da je isključeno da se sada cijeli postupak može osporiti ili dovesti u pitanje. To nikom razumnom u Saboru ne bi, vjerujem, palo na pamet. Ja se jedino nadam da to pitanje neće se tumačiti kao dio predizborne ove ili one kampanje, jer to je zapravo loše, jer takva pitanja skreću pozornost sa bitnih društvenih, osobito ekonomskih pitanja, na pitanja koja su psihološki razumljiva, ali politički vrlo teška u bilo kojem varijanti ili rješenju koje se desi. Ja skoro, iz ovoga što sam vam rekao, ne mogu sumnjati u to kakav će biti stav Ustavnog suda, s obzirom da je stručna javnost tu zauzela prilično jasne stavove, ali mi je nevjerojatno žao da je to napravljeno, da se sve cijeli postupak vodi i na jednoj i na drugoj strani, tako riskantno i sa dozom, ja bih rekao, političkog rizika koji ne potrebno. Recite, gospodine Šeks, natpisi dvojezični su bili u mnogim mjestima gdje su Srbi imali više od trećine stanovništva i nije bilo nikakvih nemira, dapače nitko nije ni dirao te ploče, one su bile postavljene i za vrijeme HDZ-ove vlasti. Međutim, dogodilo se da je odlučeno da se u Vukovaru stave te ploče i to je izazvalo eksploziju. Eksploziju emocija u prvome redu. Držite li da je trebalo možda pametnije pristupiti tom pitanju s obzirom na Vukovar koji je specifičan po svojim stradanjima u Domovinskom ratu? Je li ova vlada napravila zapravo grešku u koracima? Je li ona bila potrebna zapravo Hrvatskoj da se tako otvore na takav način frontovi u Hrvatskoj ponovno? U politici je često važno, a nekada i presudan je tajming. Zašto je došlo do jedne eksplozije nezadovoljstva u Vukovaru? Kada su proglašeni službeni rezultati popisa stanovništva, prema kojem srpska nacionalna manjina u Vukovaru tvori 33%, ako se ne varam. Ili 34%, tako je. Stanovništva. Tada se išlo na primjenu
Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, koji uključuje i dvopismenost i dvojezičnost u topografiji na državnim institucijama, javnim ustanovama i sl. Ali prethodno se je događalo nešto u samom gradu Vukovaru i u okolici. Događalo se nešto što je razjarivalo i raspaljivalo jednu situaciju. Nešto prije toga je srbijanski predsjednik, ne znam da li bio već predsjednik, izjavio da je Vukovar srpski grad. Bilo je juniorsko prvenstvo, mislim, u košarci, gdje je bilo vrlo ružno u Borovu ili u Vukovaru, gdje je bilo vrlo ružnoga šovinističkog protuhrvatskoga navijanja, isticanje četničkih simbola, emblema. Bile su neke svadbe gdje se provokativno nosile šajkače sa kokardama, tri prsta uzvikivala, raspaljivala se jedna atmosfera i u toj atmosferi upravo se je nadovezao to postavljanje onih ploča. Da je vlada ili premijer Milanović da je imao više senzibiliteta, više jedne odgovornosti, on bi prije nego što je došlo do postavljanja tih ploča otišao u Vukovar. Našao se i sa braniteljskim udrugama, našao se sa svim jednom i drugom zajednicom, sa dijelom svoje vlade, sa lokalnom samoupravom. Tu i nastojao bi se tu obrazložiti primjenu ustavnog zakona. Nažalost, on nije tako počinio, nego je dao nalog da se u Praskozorje postave te ploče. Došlo je do skidanja. On se uključio prekasno. U rješavanje. Iako je otišao u Vukovar. Otišao, ali je ušao na sporedni ulaz. Premijer jedne države u svojoj državi ne ulazi na sporedne ulaze. Mislim da nije sa dovoljno senzibiliteta nije postupio. Da je postupio sa više senzibiliteta, mislim da bi se ta situacija u cijelosti mogla izbjeći. Rezultat toga koje su nemili događaj, od kojih je jedna najdrastičnija, a to je da na onome jednome profilu ili kak se to... Popis trgovina. Da, popis trgovina. Da li je to dijelo jednog perfidnog provokatora ili jednog političkog idiota, ostaje da se utvrdi, ali u svakom slučaju... Bili ste dosta oštri za saborskom govornicom. To se mora osuditi. Osuditi, neovisno o tome, kažem, da li se to radi o jednoj perfidnoj provokaciji ili se radi o jednom političkom ljudskom idiotizmu, to je poziv na bojkot. Sada je, to bude poziv na bojkot trgovina vlasnika srpske nacionalnosti i oni koji imaju radnje, lokale i usluge, poziv na bojkot i davanje takvog jednog popisa, to ne ide daleko. Jedan korak je od poziva i na odstrel. Što nikako i to se, ne bismo zato je to, zato ni poželjeli trebalo, ni u snu. Zato se na to je trebalo i mora se vrlo odlučno reagirati. Recite, profesore. Najprije bih nešto rekao o tajmingu. Ovdje je tajming doista bio nesretan, ali bio je uzrokovan i činjenicom da se jako dugo oklijevalo sa objavljivanjem rezultata popisa stanovništva. Toliko dugo da se vladi prebacivala i nesposobnost i sugeriralo da je objašnjenje za tako nešto baš to da se ne žele objaviti podaci o postocima srpskog stanovništva u udjelu stanovništva. Još više, postoji tradicionalno jedno nepovjerenje prema hrvatskoj vladi, bilo kog predznaka ona bila, kada se radi o nacionalnim manjinama, osobito srpskoj manjini, pa je često puta se postavljalo pitanje šta se čeka sa primjenom tog zakona i kakva smo mi država u kojoj se vlastiti zakoni ne provode. Ali ću se u jednom složiti. Ovo je bio test političke inteligencije.
Kao što postoji inteligencija, emocionalna inteligencija, tako postoji i politička. Mislim da doista ne bismo bili svjedoci porasta napetosti, da je bilo dovoljno mudrosti na svim stranama. Ja ne branim vladu, a ne napadam HDZ. Tu bi trebalo voditi računa da i na jednoj i na drugoj strani ima ljudi koji ne promišljaju cjelinu situacije. A mi ćemo morati živjeti u jednoj sređenoj državi u kojoj će se poštivati ljudska prava pa i prava manjina. U kojoj zapravo što prije prerastemo ovu situaciju prebrojavanja svakog detalja, ocjenjivanja svakog detalja, to će Hrvatska biti stabilna. Mislite krvnih zrnaca, ali to? Čak ne ni to. Jer znate, krvna zrnca se dosta teško da ih prebrojiti, jer ovo je zemlja u kojoj ima jako puno migracija, doseljenog stanovništva i slično. Mi smo imali, osim toga, krasne primjere, evo, rasprava o Nikoli Tesli, onih Srba koji su kod nas odigrali jednu izrazito pozitivnu ulogu. Meni se jako svidjela svojevremena inicijativa, jako dobra, i bio sam na promociji te knjige, o sudjelovanju Srba u Domovinskom ratu. Što je Šangut napisao? Šangut je, on je organizirao, ali da. Tamo su svjedočanstva mnogih tih ljudi. Nekad su to i tragične, ali uistinu potresne situacije. Radi se o tome da su ti ljudi svjesni svojeg nacionalnog, etničkog porijekla, ali Hrvatsku vole kao svoju domovinu. Vidite, tako nešto treba poticati i ja mislim da bi to bilo... Pa bilo je takvih političara i ljudi u Hrvatskoj od 90-ih godina. I mislim da je to izraz iz ove situacije. Predsjednik Tuđman je bio upravo na čelu toga, rekao bih, pokreta jednoga koje je dovelo i do mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, do pisma namjera, Erdutskog sporazuma, donošenja ustavnog zakona kojim su data vrlo visoki standardi zaštite manjinskih i ljudskih prava, zakona o obrazovanju na jezicima i pismima nacionalnih manjina. Brojni zakone koji su cijelo područje kulturne autonomije i na normativnoj razini. Hrvatska doista može biti u cijeloj Europi i uključujući i zapadnu Europu, zemlje stare demokracije, država koja je na normativnoj razini i dobrim dijelom i u ozbiljenju te normativne razine dala i primjenjivala najviše standarde u zaštiti manjinskih prava. Evo, danas su naši gledatelji se počeli javljati od prve minute emisije. Evo, za gospodina Šeksa je jedan gledatelj na liniji i želi postaviti pitanje. Dobar večer, izvolite. Dobar večer, imam za gospodu pitanje, a posebno ću vas pitati poslije. Gospodine Šeks i gospodine Kregar, kad se pričalo o toj manjini, ako u nekom mjestu, recimo, priča bez veze Udbina, Glina, ovo ono, ima preko 50% manjinskog stanovništva, oni su još uvijek manjina u Hrvatskoj. Oni su većina u tom mjestu, ali su nacionalna manjina. Pa kako to niko ne zna postaviti to pitanje, gospod? Hvala. Hvala, imamo još jedan poziv. Evo, primit ćemo i gledatelja pa nastavljamo dalje. Dobra večer, izvolite. Pozdrav cijenjenoj voditeljici i njenim cijenjenim gostima. Pri telefonu Željko Martić, diplomirani pravnik. Biću slobodan reći tri kratke konstatacije. Dajte samo, molim vas, malo da... Da, ajde. Da, u kojem su sadržana pitanja za vaše cijenjene goste. Kao prvo, i HDZ i SDP, kada su na vlasti, oni a priori odbijaju i najkvalitetnije prijedloge oporbe. Drugo, stranačka stega asocirana komunističko jednoumlje i zastupnici bi morali biti lojalni svoje stranci, ali iznad svega riječ savjest ne bi smjela biti apstrahirana u njihovom ponašanju. I kao treće, mnogi ljudi nisu svjesni da većina parlamentarnih izbora u Europi završavaju pobjedom oporbe. I to jednostavno zato jer vladajuća stranka nije ispunila svoja predizborna obećanja, dakle da se podigne standard, da se smanji nezaposlenost. Hvala vam, gospodine. To je presudno kod birača, a ne lijeva ili desna politička orijentacija. Hvala vam puno na vašem javljanju. Laku noć. Evo, gospodo. Pa do 2000. godine
nacionalne manjine u Hrvatskoj su imale pravo na službenu i ravnopravnu uporabu jezika i pisma nacionalne manjine, ako je ona u jedinici lokalne samouprave bila premašivala 50%. Izmjenom Ustavnog zakona 2002. godine, mislim, taj prag je snižen na jednu trećinu. Na jednu trećinu, ali je tu ostao jedan vrlo interesantan, to je članak 8 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, koji kaže da se sve odredbe ovog zakona i zakona koji se odnose na nacionalne manjine trebaju primjenjivati i tumačiti tako da to bude u skladu sa interesima i hrvatskog naroda i manjinske zajednice. Dakle, da bude u funkciji sklada suživota. Na taj članak se često pozivao gospodin Karamarko. Poziva se jasno i predsjednik Karamarko, zato je to postavljanje ploča, taj tajming, taj trenutak, trebalo gledati u svjetlu primjene Ustavnog zakona. U svjetlu primjene Ustavnog zakona i odabrati trenutak, ali nakon razgovora i konzultacija. Znači, ne dvojimo oko toga da je trebao zakon biti primijenjen, nego je tajming i način primjene. Pa neki su i razumniji ljudi, čak i srpske zajednice, pa i predsjednik Josipović su pozivali na to da se sjedne, da se malo promisli, da se razmisli. Dakle, da se ide to. Što se tiče pitanja, dopustite mi poštovanog kolege Martića, ja njega... Matić je, ali... Nije. Je li Martić? Aha, Martić, dobro. Dakle, njega Martić. A vi već njega poznajete. Jedno 30, 25 godina mi se susrećemo u brojnim emisijama. A on vas zove, dobro. U radnim emisijama. Prvo, imate pravo, rijetko kada oporbene stranke dobivaju da im vladajuća većina ili vlada prihvaća njihove prijedloge. To nije samo hrvatski specifikum izgleda. Drugo, stega, nije to demokratski centralizam koji je postojao u vrijeme, nije to nikakvi izum. Stega je počela prvo u engleskom parlamentu. Engleskom parlamentu. Ne mogu stranke funkcionirati ako se ne utvrdi jedna dogovorena politika i onda tek iznimno se dopušta pojedincima u pojedinim poput situacijama. Poput Picule ili Štira da malo iskoče. Poput mog poštovanog kolege predsjednika odbora za pravosuđe Kregara, da imaju ponekad malo slobode i da ne moraju, ali kad se radi o glavnim, ključnim, strateškim pitanjima, onda tu svi glasuju kao jedan stroj. A dobro, ali gospodin Kregar ima posebnu situaciju, on je na listi SDP-a, ali pa je da, nezavisni. Da, ali po meni je ono, kad se iskaže malo disonantnog tona što uzmemo radi sad u zadnje vrijeme Picula, to kod javnosti izaziva simpatiju, to se mora priznati. Jer ljudi vole disidente na neki način, kako bih rekao. I treće pitanje je to vašim slušatelja bilo. Obično pobjeđuje oporba, osobito u ovim trenucima ili u politikama u kojima vlast mora poduzimati izrazito nepopularne mjere. Kako onda da se prikaže kao dobra, umjerena, uglađena, poštena koja vodi računa o tajmingu? Zbog toga, ako dozvoljavate, ja bih se samo vratio i na sva pitanja koja su ovdje postavljena. Prije svega i rečeno je ovdje ova obveza Hrvatske o poštivanju 33% kao uvjeta za primjenu prava nacionalnih manjina na sve ove povlastice i prava nije nastala slučajno. To je bila gesta Hrvatske kojom se željelo pokazati da Hrvatska ima uvjerljivo demokratsku vlast u kojoj će većina, ne samo stanovništvo, već i politička većina, uvijek poštivati svoje obaveze, uvijek poštivati manjinu. Drugo, tu se radilo jednom
vrhunca zapravo jednog dugogodišnjeg nastojanja da se i kroz međunarodne institucije pomogne Hrvatskoj u formiranju takvog stava. Vi znate, odnosno sjetit će se stari, kakve probleme Hrvatska imala kad smo ulazili u Vijeće Europe upravo sa takvim pitanjima, kakvi su bili stavovi Venecijanske komisije. Tu, nažalost, povratka, nažalost ili na sreću, povratka natrag nema. To je naša obaveza, mi smo ih prihvatili i ne možemo je tako jednostavno ili olako mijenjati. Što se tiče stranačke stege ili demokratskog centralizma, on je uvijek zapravo izazivao suprotne efekte. Stvarale su se u partijama frakcije, u strankama grupe. Ali ono što bi bilo doista važno je da stranački život se ne svede samo na život vladara ili šefa stranke, nego i na djelovanje svih onih tijela koja članstvu daju orijentaciju o tome šta ta stranka zapravo zastupa, koji je njen identitet, zašto će se izložiti i od čega neće odustajati, pa makar izgubila vlast. E to je ono što u ovoj situaciji nedostaje. U ovoj situaciji nedostaje rasprave u kojoj bi se vidjelo da postoje velike sličnosti između ljudi iz različitih stranaka, ali sa istom idejom. Zbog toga je ovo što vi navodite tako dobro legla inicijativa Stier-Picula u kojoj se pokazalo da postoje one stvari kod kojih stranačke razlike nisu prepreka za suradnju. Ja mislim da je to jedan dobar obrazac. Ima pravo gospodin Šeks kad kaže da je parlamentarni život nezamisliv bez političkih stranaka, a političke stranke bez stege u njima. Naime, političke stranke pretvaraju parlament u tijelo reprezentacije. One su se borile na izborima, one su na izborima morale predložiti određenu platformu, u tome imam velike rezerve za situaciju u Hrvatskoj, ali dobile su podršku. Kada je već tako, onda se odlučuje prema tom programu, prema onom što nudi vlada koja ima podršku većine. Jedan od neugodnih iznenađenja novije hrvatske politike je u tome da vlada ne pokazuje raspoloženje čuti ili razumijeti one savjete, dobronamjerne savjete koji na nešto upozoravaju. Ja se neću ovdje igrati Konfucija, ali mudar vlada bi poslušao i svog protivnika kada mu nešto govori, zbog toga što na taj način bolje vidi realnost. Mislim da u Hrvatskoj vlada, pa i ova vlada, bi trebala imati jako istančani osjećaj za realnost, jer ljudi ne samo da loše žive, nego se taj pad standarda itekako osjeti i traje predugo. On ne tiče se ove vlade samo, tu je vlada u pravu. Naslijeđeno je puno problema, ali se ne može opravdati time. Nakon 2,5 godine. Ne to samo nakon 2,5 godine, vjerojatno čak i nije dosta. Ali mi moramo raditi one stvari koje će i budućoj vladi biti na pomoć, a ne samo ono što u ovom trenutku smatramo taktičkim dobrim manevrom. Gospodine Šeks, evo gledatelji se ponovno javljaju i baš žele vama postaviti pitanje. Evo, dobra večer, imamo gledatelja na liniji. Dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Imam pitanje za gospodina Šeksa. Recite. Da mi odgovori i da se ne izmotava. Tko je donio propis da se na ćirilici stavljaju table u Vukovaru? Da li je to bio SDP ili HSP ili HDZ sa, kad je trebao priključak partnera Srpsku stranku? Hvala. Hvala na pitanju. Vukovarski statut ili status grada Vukovara je donijelo Gradsko vijeće Vukovara zajedničkim glasovima HDZ-a, HSP-a, SDSS-a, ne znam da li još nekih stranaka. Dakle, to je bio skoro konsenzualni dogovor na Gradskom vijeću grada Vukovara. Imamo još jednog gledatelja na liniji. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Pitanje za političku elitu. Što misli učiniti da zaštiti obične, siromašne, male građane, da ih banke i razne financijske institucije ne izbacuju iz jedinog stana? Jer mi se čini da je ustavno pravo pravo na stan. Hvala lijepo. Hvala i vama. Evo, profesore. Pa mislim, opet sve vraća na gospodarstvo. Nažalost, se ne može izvesti ovo što
gledatelj zahtjeva ili traži, a to je apsolutna zaštita pred izbacivanjem iz stana. Banke u Hrvatskoj, međutim, imaju vrlo snažan utjecaj i jake interese. One su potaknule groznicu zaduživanja, dizanja kredita, pa i građevinsku kooperativu, ali ta razdoblja su prošla. Banke se sad susreću sa situacijom u kojoj ne mogu očekivati vraćanje kredita, jer građani to jednostavno ne mogu učiniti. Međutim, bankama nije stalo i ne žele biti vlasnici stanova koje nema ko kupiti. To je ono što je podloga za izvjesni kompromis. I taj kompromis predsjednik Josipović je već pokušao napraviti, ali nije urodio plodom. Banke još nisu se otreznile dovoljno da bi razumjele da je njihov interes zaštititi građane koji inače ostaju na ulici. Kako bi to bila Hrvatska u kojoj bi puno ljudi završilo na ulici bez ikakve mogućnosti da im država realno pomogne, a banke to ne bi htjele. Takvu situaciju svako treba izbjeći. Mislim da i u drugim europskim zemljama dolazi do sličnih inicijativa. Ne bi bilo dobro da se kod nas ne razmišlja o mogućem kompromisu koji bi značio da se stan može izgubiti, ali ne izbaciti čovjeka na ulicu. Zamislimo situaciju. Mladi bračni par, zaposlen, uzme kredit, kupi stan i nakon toga izgubi posao. Stan je otišao u hipoteku. Načelo pravde, načelo pravičnosti ne može dopustiti da se čistim, pukim jednim formalizmom taj stan oni izbaci iz toga stana, da im se taj stan oduzme. Mora se ugraditi nešto što bih ja nazvao socijalnom klauzulom i jedna bešćutnost profiterskog bankovnog kapitala skresati. To je nekim zemljama već rađeno. Dakle, u tim situacijama u kojima čovjek bez svoje odgovornosti i krivnje ostaje u nemogućnosti da ispunjava svoje kreditne obveze, u tim situacijama ne bi se smjelo kao u mletačkom trgovcu rezati živo meso čovjeku. Pa htio sam upravo ovaj primjer navesti sa uvodom u to da je pravno pravilo da ni svoje pravo ne možeš koristiti banke na takav način da drugom izazivaš štetu. Prema tome ovdje bi, ja mislim, bilo dobro da banke razmisle o mogućnosti ne samo reprogramiranja, jer to je samo jedan drugi način da još više zarade, nego o odricanja zbog promijenjenih okolnosti. Rebus sic stantibus je pravno pravilo. Uvjeti su se promijenili i ne možemo se držati onoga što je bilo nekada. Profesor je sad citirao od Baltazara Bogišića iz Općeg imovinskog zakonika: ni svojim se pravom ne možeš služiti, tek drugom na štetu ili dosadu. Kako je dobro kad imate ovako vrsne pravnike u studiju, ni nešto se i nauči. Recite, gospodine Šeks, vi ste jedan od tvoraca Božićnog ustava uz gospodu Smerdula i, ako se ne varam, Krunislava Olujića i Smiljka Sokola. E sad, predsjednik Josipović je najavio inicijativu sveobuhvatne promjene ustava. Koliko sam se informirala, jedino je gospodin Smerdl član te skupine koja bi trebala raditi na izmjenama ustava. Kako vi gledate na tu inicijativu? Čuli smo da niste baš oduševljeni i držite je zapravo predizbornim manevrom predsjednika Josipovića. Zbog čega to tako gledate na te promjene, na tu moguću promjenu ustava? Predsjednik Josipović je imenovao povjerenstvo koje se sastoji od profesora sa katedri ustavnog prava, 4 hrvatska sveučilišta, 4 pravna fakulteta, Zagreba, Splita, Rijeke i Osijeka. I kao što sam vidio, iz njegovog ureda su došle izjave da će to povjerenstvo sastaviti nacrt ustava i uputiti ga na raspravu u sabor.
uputiti ga na raspravu. A, u javnost. U javnost ga uputiti na raspravu, a da će predsjednik Republike nakon što dobije drugi mandat, onda ih formalizirati svoj prijedlog kao ovlašteni predlagatelj za promjenu Ustava. Ja mislim da je predsjednik Republike krenuo jednim, po mom stajalištu, pogrešnim putem. On je ovlašteni predlagatelj za promjenu Ustava. I mislim da je on trebao izložiti hrvatskoj javnosti u kojem konkretno pravcu želi da se promijeni ili donese novi cjeloviti Ustav, kao što je on naveo da se radi, da je ovaj Ustav već anakron, da je zastario na neki način i da ga treba donijeti novi cjeloviti Ustav. Dakle, on je mogao dati projektni zadatak povjerenstvu ustavnopravnih eksperata i reći ja želim u tom i tom pravcu da vi meni stručno oblikujete moju idejnu zamisao. Umjesto toga on je krenio obrnutim putem po mom stajalištu. I nije dao projektni zadatak povjerenstvu ustavno-pravnih stručnjaka, jer kako, što će oni sada, koje će oni promjene u cjelovitom smislu iznijeti. A predsjednik Republike je još povrh toga trebao, bilo bi mu racionalnije da je konzultirao i glavne političke stranke. Vidite da je premijer Milanović već rekao da se donosi u Saboru Ustav i time je na neki način elegantno, ali vrlo rječito. Po drugi puta dao košaricu predsjedniku. Dao na neki način, da. A dakle, trebao je pitati recimo predsjednika najveće oporbene stranke, Hrvatske demokratske zajednice, što ti misliš, ja bi predložio takve ustavne promjene, kako je tvoje stajalište ili stajalište Hrvatske demokratske zajednice prema tim promjenama? Pa ako bi dobio privolu, suglasnost i od HDZ-a i od nekih drugih stranaka, pa i od glavne vladajuće stranke, tada bi mogao procijeniti da li će njegov prijedlog za donošenje novog Ustava dobiti dvotrećinsku većinu u Hrvatskom saboru ili neće. Ovako kada nema još sada nikakvoga suglasnosti bilo kojeg političkog relevantnog aktera na hrvatskom političkom nebu, onda je to na neki način, metaforički rečeno, račun bez krčmara. Zato mislim da je predsjednik išao sa jednim, da je trebao i sa jednim drugačijim načinom. A mislim to, ta činjenica je jedna da njemu, da su izbori, predsjednički izbori koncem godine, ili da on ide po novi mandat, to je očito. I sigurno je da ovako postavljena... To je najavio na kraju kraja. Najavio je, da. I on očekuje dobiti novi mandat. I sigurno je da je u velikoj mjeri, neću reći isključivo, ali da je u velikoj mjeri ova njegova ideja, inicijativa i pokretanje ustavnih promjena za donošenje novoga, cjelovitoga Ustava, da je dobrim dijelom i u funkciji njegove predizborne predsjedničke kampanje. Jel se vi slažete s ovim, gospodine Kraljević? Ne, ja mislim drugačije. U nečem se slažem. Donošenje Ustava je jedan prvorazredni politički čin. I u tom slučaju stvarno treba imati povjerenje i konzultacije sasvim različitih političkih stranaka, grupa. Međutim, to je jedna faza koja nije sada. To nije zadatak bio predsjednika. I prije svega ja njegovu inicijativu vidim vrlo pozitivno zbog toga što smo mi do sada, pa i u ovom trenutku, imali predloge promjene Ustava
gdje se nije sasvim točno i jasno znalo zbog čega se u takve. Pa dobro, znalo se za je. Ali nije to sasvim dobro, znate. Tako se ustavi ne pišu, to bi i mislim moglo biti točka slaganja. Slučaj Perković je bio tako eklatantno jasan da tu nije bilo veliki problem. Ali ne možemo na taj način pisati ustave. I zbog toga formiranje ovakve stručne skupine je bio pokušaj, meni se čini, da se donekle napravi jedna inventura svih onih predloga koje su sazreli u ovim godinama u kojima se Ustav nije mijenjao ili se mijenjao na taj način, ja to zovem Frankenstein princip, malo po malo, dio po dio, tako da je ravnoteža koja je postojala u Božićnom Ustavu temeljito narušena i u institucijama i u ovlastima, osobito ovlastima predsjednika naravno, ali i u mnogim drugim stvarima, vrijeme je učinilo svoje. Pogotovo što se ovdje počelo govoriti o nekim promjenama Ustava, kao da su gotova stvar, a nisu ni osmišljene, pa ni precizno naznačene. Daću vam primjer. Ovdje se kod sadašnje inicijative o promjeni Ustava govorilo o regionalizmu. Ali to u onoj formulaciji koju ste vi dobili u odbor, zapravo uopće ne stoji, niti je jasno na što se ta ideja odnosi. Zato ja mislim da je dobro da je predsjednik Josipović, pa mislim da je i dobro da je to napravio kao dio svoje kampanje, jer time će njegova kampanja postati sasvim jasna. U tom smislu da će se znati zašto se on zalaže, koji su njegovi stavi. Njemu se češće prigovaralo da on nema čvrsti stav. Pa ovo je prilika da ima čvrste stavove, da ih može argumentirati stručnim argumentima. Još samo ovo. Naime, za svaku aktivnost postoje različite faze. U nekoj fazi je najbolje, recimo kod pisanja nekog programa, da to bude čovjek, pojedinac ili bar jedna mala skupina ljudi. To je ova faza. Ovdje se radi jedan dokument koji bi trebao otvoriti raspravu između političkih stranaka u Hrvatskoj, ali uopće jednu raspravu u javnosti gdje bi se znalo koje su konsekvence ovog ili onog rješenja koje ustavna promjena nudi. Tako da ne bi izgledalo da je odlučivanje ustavne promjeni samo iza kulisa dogovaranje kako dobiti 101 glas. Predsjednik Josipović je po mojoj spoznaji sastavio in abstracto 8 skupina koje po njemu predstavljaju razlog za ustavne promjene. Jedna je skupina koja se odnosi na promjenu uloge i položaja Ustavnog suda, kriterije, izbori, mjerilo Ustavnog suda, na regionalnu i lokalnu samoupravu, na davanje jačanja ovlasti vladi u vođenju državnih poslova i uvođenju državne imovine. Drugo je odnos između međunarodnih ugovora, potom odnos između ustava, ustavnog zakona i organskih zakona, jačanje neke unutar stranačke demokracije, prava zastupnika, ali bez konkretnog jednog sadržaja u čemu bi se konkretno ogledao ta jedna pojedina, svaka za sebe pojedinačno ustavna promjena. Što kod, primjerice, kod položaja Ustavnog suda ili kod Ustavnog suda? Pa položaj Ustavnog suda uređuje se Ustavnim zakonom o Ustavnom sudu kao izbor sudaca. Mislim da je sve već regulirano. Dakle, u tih 8 skupina po predsjedniku Josipoviću koje in abstracto smjeraju prema promjeni Ustava, veliki lavovski dio njih mislim da se rješava u legislativi, da se rješava zakonima, a da se nužno ne rješava promjenom Ustava. Kada se gleda sadašnji aktualni Ustav koji ima 152 članka, ja mislim da je taj Ustav, Božićni Ustav sa njegovim izmjenama 97., 2000. i 2001. 2010. Dosta puta je mijenjan. Da je on je mijenjan ono što je bilo nužno, 2000. i 2001. godine, tada više nije bio nužan jedan čvrsti
snažni polupredsjednički sustav. Hrvatska je izašla iz rata, završila je rat. A ove promjene koje su bile 2010. godine su bile uvjetovane. Ključnom dijelom su se odnosile, bile su nužna pretpostavka za provođenje referenduma. I za provođenje referenduma za ulazak Hrvatske u Evropsku uniju. I sad kad se gleda struktura toga Ustava, predsjednik kaže da je Ustav anakron, da je, drugim riječima, da je zastario, da ga treba... Kad se gleda struktura, ne treba mijenjati izvorišne osnove. Ne treba mijenjati temeljne odredbe, članci od 1 do 13. Ne treba mijenjati glavu ljudskih prava i sloboda. To je od 14. do 70. članka Ustava. Niti ustrojstvo državne vlasti, niti sudbene vlasti, ni DORH-a, ni Ustavnog suda, ni mjesto, lokalnu i područnu samoupravu, ni ono sve što se odnosi na Europu. Postoji moguće nekoliko suspektnih točaka u kojima je moguća jedna intervencija, to je koja se odnosi na referendum. Mi sada po Ustavu se referendum raspisuje u smislu građanska inicijativa, kada ga građani prikupljaju potpise. Ako je skupljeno 10% o bilo kojem pitanju koje je iz djelokruga Sabora. Radi promjene Ustava, zakona i bilo kojem pitanju kojeg iz djelokruga Sabora. I sad tu je jasno da je život pokazao da to treba na drugačiji način regulirati, ali to je moguće isto po mom stajalištu, osim ove odredbe od 10%, to je moguće regulirati i precizirati i zakonom o referendumu. Mi smo u samom finišu emisije. Evo, dajte rekao, ja mislim da je ovo jedan stav koji nije sasvim točna interpretacija onog što se želi inicijativom predsjednika Josipovića. Mislim da je osnova te inicijative shvaćanje da je da opet nastupio jedan trenutak bitne promjene u kojoj se Hrvatska mora ozbiljno prihvatiti demokracije, onih institucija koje smo napravili, u kojima ne vidimo samo takva idealna rješenja da ne treba ništa dirati. Ja ću se složiti u jednom, da je ovdje važnije mijenjati praksu nego zakonske odredbe, odnosno ustavne odredbe. Ali je činjenica da je pozivanje na ustavne odredbe u velikoj mjeri bila prepreka ozbiljnih reformi. Pa i oni koji će se ticati onoga što je za sadašnji trenutak Hrvatske vrlo bitno. To su ljudska prava koja nećemo u većoj mjeri mijenjati, ali ima nekih stvari, detalja koje su bili ispravljani i mogu se još doraditi. U konstrukciji vlasti, isto tako, ja mislim da bi trebalo razmisliti ozbiljno, iako to je pitanje zakona, o izbornom modelu za lokalnu samoupravu prije svega, ali i za Sabor, jer mi se čini da postoji veliki stupanj nezadovoljstva građana sa njihovim udjelom u vršenju vlasti. To se ne može popraviti referendumom. Referendum, nažalost, tiče se jednog pitanja i jedne točke i najgore od svega, obično zaustavlja raspravu o tome šta je pitanje i pretvara u političko nadmetanje. To nije dobro i u tom ja vidim jednu od poteškoća, odnosno zadataka koji Josipović stoji u njegovom drugom mandatu. Evo, a na to kraju... je da dobije konsenzus za te probleme. Kraju... Predsjednik Josipović, oprostite, rekao, kako vi kažete, profesore, da novi ustav treba biti u funkciji demokratiziranja demokracije. Mislim da ste tako formulirali to, jel? Ali da je on konkretno rekao točno u određenom dijelu kako treba glasiti neka nova ustavna norma. Ovako je to jako... Ali zato je pozvao stručnjake da mu u tome pomogne, pa on će reći šta je njegova politička zamisao. Pa neće njemu stručnjaci pomoći šta je njegova ideja. Ali ne mogu ni oni biti zamjena za to. Neće oni pisati zamisli nego tehnička rješenja. Ja ulogu stručnjaka jako cijenim i mislim da su svi stručnjaci, uključujući vas, u svim fazama iz donošenja zakona i ustava odigrali vrlo značajnu i važnu ulogu. Za razliku od premijera koji je neki dan vrlo mudro rekao, ocjenjuje stručnjake kao neke tehničare koji će dodavati točku ili zarez.
Ne, dobro, evo gospodo, ne. Na samom smo kraju emisije. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gosti Sanitom aktualni. Cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za večeras. Vidimo se sljedećeg ponedjeljka. Laku noć.